Kad je Herod tetrarh čuo za Isusa, reče svojim slugama: to je Ivan potapatelj. Oživio je, pa kroz njega djeluju čudesne sile. Herod je, naime, Ivana dao uhvatiti, svezati i baciti u tamnicu zbog Herodijade, žene svojega brata Filipa, jer mu je Ivan govorio: nije ti dopušteno biti s njom. Htio je ubiti Ivana, ali se bojao naroda, jer su ga smatrali vjerovjesnikom. Međutim, na proslavi Herodova rođendana pred gostima je plesala Herodijadina kćerka i toliko se svidjela Herodu da joj se zakleo dati sve što zatraži. Ona na majčin nagovor reče: daj mi na pladnju glavu Ivana potapatelja. Car se ožalosti, ali zbog zakletve i zbog gostiju naredi da joj učine po volji. Pošalje ljude da Ivanu u tamnici odrube glavu. Donesu djevojci glavu na pladnju, a ona je odnese majci. Potom dođu Ivanovi učenici, uzmu njegovo tijelo i ukopaju ga, te odu javiti Isusu.